Nalazimo se u jednom od najokrutnijih predjela na zemlji. Sve oko nas je okrutno. Sunce prži. Vjetar je. Pada kiša. Žedni ste i gladni. U ovom trenutku jedino i najvažnije pitanje je kako preživjeti. Tragovi opusona. Brabonjak. Stari Brabonjak. Ostaci snijega. Ovo će nas riješiti žeđe na nekoliko trenutaka. Za jedno 15 minuta počet će kapati. Ja ću vam pokazati kako preživjeti u ovim uvjetima. Najvažnije je uvijek sa sobom imati ledo škrinju. Evo ga. Napokon smo dočekali sve šume. Na 1000 kilometra uokolo nema žive duše. Idemo. Prije mraka dobro bi bilo da napravite logor. Od drveća. Nama ne mogu, sad slažem logor za preživljavanje. Ajde bok. Evo ga. Logor je tu. Vidi šafran. Ukoliko ste se prejako oznojili, šafran će riješiti problem. Možemo dalje. Sladoled vam je spasio život. Bacanjem štapića u prirodu onečišćujete prirodu i što je još gore, ne sudjelujete u nagradnoj igri. Poližite 5 sladoleda, a štapiće bacite u kovertu i pošaljite. Poštanski sandviči će na svakom su boljem drvetu. Svaki tjedan sudjelujete u nagradnoj igri za 50.000 kuna. Do tada nastavite s preživljavanjem.